Zdravo, zdravo, dragi moji. Dobrodošli nazad na moj kanal. Veliki pozdrav. U ekskluzivnom intervju, popularna glumica i ljubitelj životinja Jagmur Yüksel podijelila je iskrene uvide u svoj život i svoju odluku da sama odgaja svoju bebu. Dok bi fanovi u početku mogli pomisliti da ona govori o djetetu, Yüksel zapravo misli na svog voljenog psa, kojeg smatra svojom bebom. Jagmur Yüksel je oduvijek govorila o svojoj ljubavi prema životinjama, često dijelujući divne trenutke sa svojim ljubimcima na društvenim mrežama. Njena veza sa psom je posebna, jer se prema njemu ponaša kao prema svom djetetu. Moj pas je moja beba, rekla je sa toplim osmijehom. On je veliki dio mog života, a ja sam posvećena tome da mu pružim najbolji mogući život. Yüksel je otkrila svoju odluku da odgaja psa sama, bez ikakve pomoći. To je velika odgovornost, ali ja rado preuzimam, objasnila je ona. Želim da budem taj koji će brinuti o njemu, da budem sigurna da se osjeća voljeno i sigurno. To je puno posla, ali je i nevjerovatno nagrađivanje. Samo podizanje kućnog ljubimca ima svoje izazove, a Yüksel, oni nisu nepoznanica. Razgovarala je o balansiranju između svoje zahtjevne karijere i odgovornosti kao roditelja kućnog ljubimca. Teško, povremeno, priznala je. Postoje dani kada sam iscrpljena, ali ljubav i radost koji moj pas unosi u moj život čini da se sve isplati, uprkos odluci da sama odgaja psa. Yüksel priznaje podršku koju dobija od svojih prijatelja, porodice i obožavatelja. Imam odličan sistem podrške, rekla je. Moji prijatelji i porodice su uvijek tu da pomognu kada mi zatreba, a moji fanovi su nevjerovatno podržavaju. Njihova ljubav i ohrabrenje mi znači cijeli svijet. Yükselina duboka povezanost sa svojim psom također podstakla njenu strast za dobrobit životinja. Aktivno podržava razne organizacije za spašavanje životinja i zalaže se za odgovorno vlasništvo kućnih ljubimaca. Životinjama je potrebna ljubav i briga, kao i nama, naglasila je. Želim koristiti svoju platformu da podignem svijest i ohrabrim druge da usvoje i brinu se o odgovornosti životinja. Veliki pozdrav!